gleda mrtav hladan ovu tragediju pazi ti tragediju znači Bitcoin je kleknuo pao je danas tragedija prava tragedija za tradere naravno za long term holdere nije nikakva tragedija ali izgleda onako malo kad se zacrveni jednostavno danas bio je koliko je bio jedan 22900 znači bio je na 23 na rubu da na 23 i onda padne na 22 dolje, znači lijep, lijep udarac, lijep, lijep pad. Što se dogodilo, kakve su to novosti, koje su to kripto vijesti večeras, naravno da moramo početi sa ovim, nije mi ni bio plan početi sa ovim, međutim uh, donešena je odluka Minašnica Kraken uh, povlači uh, povlači ovu opciju da ćete moći stejkati kod njih stable coinove i sad je to Udarac, ono bum! Stvorila se panika. Sek napada stable coinove, stek napada, sek napada stekanje u Americi. Da li je to zaobilaznim putem? Udarac na Ethereum, znači onda no, novi narativ, uh, sek napada Ethereum u Americi, luda kuća se događa i uglavnom, što se uglavnom događa? Ne događa se ništa na što nismo navikli. Prije, koliko, 15-20 dana imali smo situaciju isto, uh, spektakularna konferencija za novinare, danas u 6 sati objavit ćemo rat protiv kripta, panika ljuta, cijena klekne dolje, oni objave tamo da je uhićen neki tip, neki tipovi iz neke menjašnice za koju niko živ od nas u kriptu nije nikad čuo. Znači, što oni rade? Jednostavno pokušavaju usporiti sve ovo, pokušavaju usporiti ovaj progres, pokušavaju usporiti ovaj razvoj, pokušavaju usporiti do maksimuma koliko god mogu uh, ovu priču oko kripta. Zašto? E to je vrlo zanimljivo pitanje. Ima ona izreka, ako ih ne možeš pobijediti, onda im se pridruži. Black Rock sa neograničenom količinom novca, on želi Bitcoin, međutim ne možemo tako pristupiti. I njihov cilj, cilj velikih, cilj onih gore na vrhu koji vladaju, to je moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Njihov cilj je maksimalno usporiti da oni mic po mic dolaze do Bitcoina. Malo po malo. Oni mogu čekati dvije, tri godine. Briga njih, kupuju malo po malo. Vidjeli se primjer prije, kad je prošlo dvije godine, uh, kad je uh, Tesla objavila da će primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Nekako se brzo Tesla ohladila, je li tako? Nekako je brzo neko šapnuo Elon Musku, alo, stani malo, stani na loptu čovječe, si normalan. Kužite? On se morao predomisliti. Jedan Elon Musk je morao povući tu priču, jer Bitcoin bi već danas bio na 200-300 tisuća. Znači, oni nisu još ušli koliko žele, oni se nisu dokopali onoliko koliko oni žele i oni su nespremni i nas se neće ništa pitati. Kad oni odluče da ide u nebo, e onda će ići u nebo. I nije pitanje hoće li, ići će, samo je pitanje kada. I mi pošto želimo biti spremni za taj kada, mi kupujemo sada, po svim cijenama. I evo, sada i na 22 tisuće, i neka padne na 15 i neka ode na 30. Mi kupujemo malo po malo, malo po malo. Međutim, međutim, Vidjet ćemo što će biti sa Krakenom. Ja sam danas već pričao uh, o tome u jednom od svojih videa. By the way, ovo je peti video danas, sad ćemo se prebaciti na kripto novosti. Peti video danas, tri videa su objavljena u, u sučelju za članove. Ako niste član kanala, ljudi, učlanite se. Mala cijena, tako malo, a dobivate tako puno i bit će mi čas i zadovoljstvo ove godine da se tru, družimo u sučelju za članove. Evo danas brutalna kripto istraga, brutalni podaci, zašto vjerujem da će jedan projekt napraviti velike, velike stvari. Budite dio priče, ispratite i takve stvari. A mi idemo na sljedeću tje, temu, founder od Bitmexa. On kaže da će mnogi altcoini u idućem bull ranu ići vertikalno. Znači, je ovaj, znači ne da će oni ono lagano, lagano rast, nego da će ići ovako, kad eksplodira. A da bi eksplodiralo, znate što se mora dogoditi? Mora Bitcoin biti taj koji će eksplodirati. Crypto News portal prenosi. Danas, ono što sam ja govorio jučer u jednom od svojih videa, oni kažu unutar dvije godine da Bitcoina neće biti na mjenjašnicama. Neće. Kao da dođete u ribarnicu i želite kupiti lignje i nema liganja. Možete kupiti srdar, možete kupiti brancine, orade, skuše, što god želite, žao nam je liganja, više nema. I to je to. Lignje ćete morati kupiti od nekoga koji ih je već kupio prije po cijeni koju vam je on rekao sada. Nema više one cijene nekadašnje. E, vijesti iz projekta Koti, oni su se pohvalili da su lansirali novu web stranicu, da je to sada tip top pregledno. A druga najveća banka u Švicarskoj zabilježili su najveće gubitke od 2008. godine pa do danas. Znači u posljednjih 15 godina sad su zabilježili najveće gubitke ikada. Nisam primijetio da novinari kažu da treba zabraniti banke, da treba zabraniti dolare, da treba ukinuti novac, zato jer je jedna velika banka, druga po veličini u Švicarskoj, nesposobna poslovati i vjerojatno će ih spašavati i država i ko zna ko. Niko ne kaže da je ovaj da treba ukinuti novac. Uh, Laja, Laja Helpern kaže da je trebala odraditi neki posao. 5000 dolara je bila cijena u Americi svi koji su nudili svoje usluge. Kaže da je našla ipak čovjeka na drugom kraju svijeta koji je rekao: ja ću to isto odraditi za tisuću platim u Bitcoinu, ona mu je platila u Bitcoinu, on je to odradio i stvar riješena. Sad mnogi Bitcoin, ono Bitcoin maksi, Bitcoin zaljubljenici, Bitcoin loveri sad oni kažu Bitcoin je taj, Bitcoin je rješenje, međutim meni je isto prva misla bila pa čekaj malo pa to su ljudi već radili prije, samo su plaćali preko Paypala i tako dalje. Međutim, lijepo je znati, nije to sad neka revolucija kao ona je platila negdje jeftinije na drugom kraju svijeta lijepo je znati da je ona našla čovjeka koji prima Bitcoin kao sredstvo plaćanja. E to je pozitivna vijest, a ne da je ona našla nekoga, nekoga jeftinije. Idemo dalje, jako zanimljiva scena, znači Stock Money Lizard se pita da li će se ponoviti scenarij da li će se ponoviti scenarij iz 2019. godine? Želim s vama podijeliti i ovo da vidite pa da onda vi lagano razmislite da li postoji mogućnost da se ovaj scenarij ponovi. Stak man Lizards, 2019. 2023 imali smo doslovno identičnu situaciju. Imali smo identičnu situaciju i sad se on pita, da li smo mi na pragu jedne nove eksplozije? Da li smo mi na pragu trenutka? Sad ćemo ga ovdje pogledati kada bi taj, taj gigant, taj bitcoin mogao ponoviti povijest. Da li smo mi na tragu, na pragu. Imali smo ovdje situaciju 2019. Zaista je to bila ono eksplozija, veliki skok, velika eksplozija, rast, pazite sa 3000, Bitcoin ode na 12, 13000 tisuća, koliko? 14. Pazite vi to, nakon što je proglašen mrtvim, to morate znat, Bitcoin je proglašen mrtvim, on je ovdje, znači, došao na 19.118 2017. godine eksplozija nezapamćenih razmjera, da bi onda kleknuo da su ga ljudi proglasili doslovno mrtvim, svi su ostali bez svega Postoje zapisi, postoje priče o, ljudi, o ljudima koji su ovdje ulagali na vrhuncima. Naravno, onaj, uh, naravno onaj FOMO, FOMO učinak. Prodavali su kuće, dizali kredite, cijele imovine se rješavali i kupovali po 18 tisuća. I onda prođe neko vrijeme i on gleda ovdje da mu je cijena 3600. Pazite vi, to je koliko? Petorostruko dolje. Strašan gubitak. Međutim, kad se Bitcoin opet ovdje uhvatio zalet, kad je uhvatio opet zalet, opet je doživio taj pad pred ovaj veliki eksplozivni zalet, pred, pred, ovo sve što se dogodilo. Mnogi se pitaju sada koliko ćemo čekati opet ovakvu istu situaciju. Da li će to biti dva mjeseca, da li će to biti pet mjeseci ili će to biti možda iza halvinga. Međutim, mnogi se slažu da je taj skok neminovan, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Međutim, mnogi, mnogi tvrde da uopće nije pitanje da će se to dogoditi, nego je samo pitanje koliko smo spremni čekati, koliko smo spremni biti strpljivi, kupovati, reinvestirati lagano, konstantno što god možemo, dolar cost average, kupi bitcoin, skloni ga sa mjenjačnice skloni ga na wallet i samo ponavljanje te radnje i da je neminovno da će se dogoditi. A ovo sad što se dogodilo, ova velika, velika vijest sa Krakenom, sutra će to možda biti Binance, preko sutra možda Coinbase, Armstrong sa, sa Coinbase je twitao već o tome u posljednje 24 sata nekoliko puta, Mnogi će možda biti na udaru. Stable coin ovaj, stable coin onaj. Da li će to biti Ethereum, ovaj onaj. Međutim, kad je Satoshi Nakamoto kreirao Bitcoin, da mu je netko tad spomenuo da će postojati neki stable coin, da će postojati neki drugi token i neke druge kriptovalute, čovjek bi se vjerojatno nasmijao jer nije stvar u tome bila je stvar u bitcoinu da se kreira bitcoin da se kreira to novo digitalno zlato da se kreira taj ta valuta koja te vodi sutra u slobodu i tako dalje i zato po meni moje osobno mišljenje nije financijski savjet najbolja moguća odluka koju svako može danas napraviti je da se kupi nešto bitcoina naravno da investiraju u druge projekte za koje procjeni nakon dobre kripto istrage koji će ići gore da donese odluke za sebe da tu okrene neku, neki novac da pokupi profit Uvijek da pokupi profit pa da prebaci u Bitcoin, da prebaci u druge stvari. Kad smo kod kupljenja profita, ja sam baš objavio danas uh, na, na, na Instagramu, na Instagramu kripto, kripto teme, objavio sam baš ovu ovaj rečenicu koju je rekao uh, Lark, Lark Davis. Kaže, zapamtite najvažniju stvar u kripto svijetu. Kada ste uložili u neki projekt imate profit, onda uzmite taj profit. Ako u kripto svijetu ne uzmete profit, kripto svijet će ga uzeti od vas. I to je najvažnija stvar. Kad ste uložili u neke altove, kad ste uložili u neke druge projekte, imate neke profite, vadite te profite, prodajte taj profit, onda reinvestirajte u Bitcoin, reinvestirajte gdje god vi želite, nemojte ga samo gledati bez te tipke sell da ne stisnete. By the way, kripto teme na Instagramu zapratite, čim probijemo tisuću followera tamo i da give away, dijelit ćemo dolare, neko će dobiti lijepi money money, tako da slobodno zapratite tamo i nemojte se zaboraviti učlaniti u ovaj kanal jer tako odključava Sav sadržaj na kanalu, a bit će ga zaista puno. Vidimo se.